Hallo, guten Tag. Habt ihr schon Mittag gegessen? Briga za pacijente u ovoj njemačkoj bolnici je za Mirelu Kotorić iz Doboja i Jasminu Borojević iz Modriče postala već rutina. One su bile prve koje su prije 4 mjeseca došle u bolnicu Heiliggeist u Kelnu nakon potpisanog sporazuma s Njemačkom o vrbovanju medicinskih radnika. Prihvaćeni smo, radimo, ne primetim nikakvu razliku, uklapam se, što mi je najbitnije, ideš, pohvataš one cake, pitaš što ne znaš. Kad vidiš da nas i ovdje drže kao da smo familija i kao da smo svi nekako skupa u jednom, onda ima želju da ostaneš i da radiš i da se dokažeš na kraju krajeva. Problema sa sporazumijevanjem nema, jer su Jasmina i Mirela njemački naučile u izbjeglištvu. Liječnici ovdje se nadaju da će i budući njegovatelji biti ovako kompetentni. Uvjeti su naravno stručna kvalifikacija s jedne strane. S druge strane, osnovno poznavanje njemačkog jezika kako bi bila moguća komunikacija. I naravno, u izgledu zaposlenja na duže vrijeme i želja tih ljudi da dođu kod nas i raditi. Eine längere Anstellung, der Wunsch desjenigen, hier bei uns arbeiten zu wollen. I Boško Janković iz Čelinca ispunjava sve te uvjete. Od prosinca prošle godine on radi u ovoj kelnskoj bolnici. U Bosni i Hercegovini za sebe više nije vidio perspektivu. Radio sam 4 godine u jednom domu zdravlja u hitnoj pomoći. U te 4 godine sam oženio se, kupio plac, napravio kuću. Ali sam ja za te 4 godine i za sve to što sam postigao, da bih nešto postigao, grcao u dugovima, u kreditima. Jedini izlaz je bio da ja priđem neki drugi rad, gdje mogu bar malo više da zaradim, ali dole je to nemoguće. Znajući koja nezaposlenost vlada u Bosni i Hercegovini, Almasa Hadžidedić, koja od 1992. ovdje radi kao medicinska sestra, informirala je ljude u svojoj rodnoj Modriči da bolnica traži njegovatelje. Ja to radim iz humanih stvari i ja ću to uvijek raditi. To je meni najveće zadovoljstvo kad ta djeca, kad saznam da neko je na putu za ovamo. Ja sam i stvarno sve primila ko svoju rođenu djecu i to ću i dalje činiti. Vodstvo klinike je u svakom slučaju sretno što uspijevaju vrbovati upravo njegovatelje koji nisu iz Njemačke. I to ne samo zbog nedostatka radne snage. U međuvremenu imamo pacijente koji dolaze iz različitih kultura. Riječ imamo pacijente iz Rusije, iz istočne i južne Europe. Tako da se s tim možemo odlično suočiti ukoliko imamo radnike iz tog kulturološkog okruženja i koji govore jezik naših pacijenata. No, njegovatelji iz Bosne i Hercegovine, pored posla, imaju i dovoljno vremena da otkriju svoj novi grad Keln. S mapom grada u ruci obilaze ovu njemačku metropolu i pronalaze svoja omiljena mjesta u tom gradu. Ovdje se pruža dosta mogućnosti da negdje odeš, vidiš neke znamenitosti, popuniš sebi dan, tako da stvarno meni se barem sviđa prelijepo. I što još više volimo, da izađemo pa da prošetamo negdje, da ne sjednemo samo u tramvaj pa da dođemo s mjesta A na mjesto B. Halo tante, šta ima? A to sve naravno svaki dan podijele s obitelji u Bosni i Hercegovini, jer uz današnje mogućnosti koje pruža internet, ni domovina više nije tako daleko. Ima nas sad dosta ovdje, znači koji smo došli u Köln, tako da dosta je lakše, družimo se, pomažemo jedni drugima i ono, ipak imaš onaj malo osjećaj i da si među svojim ljudima i tako da fino je. Znači dosta, dosta olakšava ovu situaciju zato što nisam ovdje. Sami očigledno nisu u svom novom gradu. Almasa Hadžidedić i njezin suprug Safet se rado druže s ovim mladim ljudima i to uz domaće bosanske specijalitete. Meni je osnovni cilj da se oni osjećaju kao kod kuće, da ako imaju nekakvih problema da dođu, da razgovaramo, da ako mogu da im pomognem, da im jednostavno moja jedina želja da ta djeca uspiju. Da oni uspiju zbog onoga zbog čeg su došli ovdje, da se ne osjećaju ovdje kao stranci. A i pokoji njemački slatki specijalitet se tako nađe na trpezi, kako bi se ovi mladi ljudi što prije navikli na život u Njemačkoj i iskusili i njegove lijepe strane.